Pa znate koliko je sati kada je Plenković odlučio slati policiju na narod? Na ljude koji, žene, koje traže, većinom žene, koje traže samo svoje osnovno radno pravo da se ispuni, da dobiju plaću. Ja pozivam Andreja Plenkovića da ostane vjerodostojan i da, kao što je odlučio radnicama i radnicima uskratiti plaću za vrijeme borbe za njihovo osnovno egzistencijalno radno pravo, da uskrati plaću i sebi i svojim ministrima i svom šefu uprave HEP-a dok traje krađetina neslučenih razmjera u HEP-u. I ne govorim samo o ovoj posljednjoj aferi, nego govorim o čitavom poslovanju HEP-a koje bi trebalo pročešljati takozvano neovisno pravosudno, odnosno tijelo, odnosno USKOK.